jedanje odnosi s stupova hrvatskoga glagoljaštva. Iz njega je istigala ona upornost kojom su se odupirali prigorima što se razlikuju od drugih katolika jer se ne služe latinskim jezikom. Ne samo da su upotrebljavali starocrkveno-slavenski, nego su jako rano i vrlo često počeli uvoditi hrvatske jezične idiome u knjišku uporabu, pa je upravo zahvaljujući njima hrvatski jezik ranije od mnogih ušao u knjige. Konstantin filozof, Sveti Ćiril, u polemičkim je svojim iskazima stavu o izabranosti Abrahamovih sinova suprotstavljao stav o jednakosti Adamove djece, a na više je mjesta pokazao svoje razumijevanja odnosa općega i posebnoga, danas bismo rekli općega i nacionalnoga. Kada su ga poticali da kaže da je Grk, da pripada dakle superiornoj kulturi, on je odgovarao da je Adamov unuk. Bio je ponosan na svoj narod i kulturu, što se vidi iz susreta s čovjekom iz drugoga naroda koji se razmetao dostignućima svoje sredine i kojega Konstantin podsjeća da se kao onaj iz Evanđelja hvali s malo vode u mijehu pred osobom koja je smora. Ljubav za vlastito i nenametljivi ponos nisu nikakva prepreka poštivanju drugih i suradnji s njima. Podsjećam vas sad na prvu tiskanu hrvatsku knjigu, spominjani glagoljični misal po zakonu Rimskoga dvora. U njegovu kolofonu piše da je tiskanje dovršeno 22. februara, dakle veljače 1483. Toga dana slavimo katedru Svetoga Petra, ili kako su glagoljaši govorili, prijestol Svetoga Petra. Slavio se i slavi autoritet Petrove stolice. Glagoljaši su odabrali taj datum da bi rekli, mi smo pravi katolici, mi samo nećemo latinski. Ili, već sam vas podsjetio, da su hrvatski glagoljaši preveli izvanredno velik broj funkcionalno različito usmjerenih tekstova. Dakle, njihova ljubav za vlastito nikako nije rezultirala kakvim uskogrudnim zatvaranjem, naprotiv. I kad su drugi izvori za njihovu djelatnost postali važniji i češći od čirilometodskih, koncepcija gradnje jezika u njihovim tekstovima i bitni elementi njihove kulturne politike snažno su se naslanjali na učenje svete solunske braće, prije svega na to da kršćanska ljubav nikoga ne isključuje, ali i na to da se čovjek čovjeku i Bogu najprisnije obraća na vlastitom jeziku. Već u 9. ili najkasnije u 10. stoljeću u zemlje hrvatske vlasti, kao što sam već rekao, stiže jezik koji danas zovemo staroslavenski ili starocrkveno-slavenski, a koji se u najstarijim slavenskim tekstima zove jezik slovjenski. Taj termin u hrvatskoj jezičnoj tradiciji postaje jezik slovinski ili jezik slovenski ili jezik slovjenski, ovisno o tome kakav je bio refleksijata. Važno je razumjeti dakle da on u prvo vrijeme označava jezik najstarije slavenske čirilometodske pismenosti u koji su sve više ulazili elementi hrvatskih mjestnih govora u to doba vrlo sličnih tome jeziku. Tako se oblikuju počeci hrvatskog književnog jezika.